I poveznice na ovo vaše drugo pitanje, kako i na koji način, i onda uvijek možemo raspraviti o tome da li je to dovoljno ili još nešto možemo kako bi prevenirali i zaštitili potrošača od dodatnog pritiska koji može uvođenje eura stvoriti na već ovako visoke razine inflacije. To su građani Republike Hrvatske, ali i brojni drugih zemalja. Mi smo radili analize na ovih 7 zemalja koje su pristupile euro, jasno iskazale kada na neki način sučeljavate pozitivne i negativne kontekste uvođenja eura. I dok po pozitivno govorimo kao nekakvim, možemo reći tako, i kontinuiranim, pa ja bih rekao i dugoročnim efektima, jer eliminiranje valutnog rizika nije samo u prvoj godini, ono se će biti trajno eliminiranje valutnog rizika, smanjivanje kamatnih kreditnih rizika sa njima povezanih marži, odnosno u konačnici cijene kapitala ili onih premija rizika koje mi kao zemlja svi skupa plaćamo, također neće biti samo u prvoj godini, nego će kontinuirano kao tako biti, dok s druge pak strane te negativne stvari su mahom jednokratne, ali opet ne smije ih se zanemariti i poglavito ovaj segment koji ste spomenuli, a to je zabrinutost, da ne kažem i strah građana i svih nas skupa od toga da bi pojedine karike u lancu, pojedini trgovci ili pojedini već akteri na tržištu mogli iskoristiti za okruživanje cijena tako da između ostaloga daju doprinos dodatnom rastu inflacije koja je, evo vidimo i sami, na dosta visokim razinama bez jedne ikakve poveznice sa hrvatskim putem prema eurozoni. Dakle, trenutna inflacija nema apsolutno nikakve veze sa našim putem u euro, niti je na bilo koji način povezana. Međutim, u isto vrijeme imamo proces koji želimo okončati, uspješno okončati, i trebamo učiniti sve da preveniramo taj proces. To dvojno iskazivanje cijena nakon što formalna odluka bude donešena na razini Vijeća ministara financija u Briselu 12. srpnja, tada će biti i poznat tečaj konverzije. Početka rata u Ukrajini, onda možete vidjeti da su se taman sa tim početkom rata i prognoze inflacije povećale i prognoze rasta BDP-a su pale, kako za euro područje, tako i Sjedinjene Američke Države, tako i za Hrvatsku. Ali što vidite razliku između listopada 21. i travnja 22. Prognoze stopa inflacije porasle, prognoze rasta BDP-a su pale. Što se Hrvatske tiče, oni su smanjili prognozu rasta BDP-a na 2,7%, inflaciju na otprilike 6%. Ono što bi ja rekao je da ja vjerujem da će i jedna i druga stopa rasta biti više. Znači, očekujem da će i stopa rasta BDP-a biti 2022. više od ovih 2,7%. Imali smo, kao što znate, vrlo snažan rast u prvom kvartalu od 7% i isto tako očekujem u drugom kvartalu da će rast BDP-a biti vrlo snažan, što će nas sigurno dovesti na putanju rasta BDP-a znatno više od ove, ukoliko, ja naglašavam, ne dođe do pogoršavanja energetske krize. Pomoći da ublaži taj šok u uvjetima vanjsko-trgovinske razmjene je opet sektor usluga, odnosno turizma. Kojoj i prije samog